Dobro, počeli smo dakle s one dvije teze, sukob istoka i zapada i ideološki sukob globalizma i suverenizma. Šta bi onda sada, da se ponovno vratimo na to prvobitno pitanje, kako biste odgovorili zapravo, gdje biste smjestili ovo što se događa sada u Ukrajini? Ovdje je duhovni boj. Malo ću ići, malo govoriti da će me ljudi čudno gledati. Ovo je boj Krista i Antikrista. Zapad dokle je došao u kršćansku civilizaciju, on je uništio svoju civilizaciju, protjerao svog Boga, Krista. Stvorio je, počeo se igrati bogova. Pa onda ti ne smiješ govoriti, ne smiješ reći da je otac otac, majka da je majka. Na kraju krajeva taj glumac, oni su postavili glumce na Ukrajinu. A taj glumac nije bio glumac. Bio zabavljač, oblačio se između ostalog u žensku odoru, išao sa štiklama. Eto. Ne mora to ništa značiti, ali ipak nešto govori. Dakle, da, ovo je duhovni boj, prije svega duhovni boj. Ovo je boj suverenizma, odnosno bolje rečeno one tri postavke duhovnosti, tradicije. Oni će uništiti svu tradiciju iz Brisela, tradicija ne postoji. Ako nemaš tradiciju, ne možeš ti opstati. Nemaš budućnost. I mislili su da će taj liberalizam, to militantna ideologija militantnog liberalizma, nametnu se cijelom svijetu. Međutim, ima narodi koji to ne prihvaćaju. Znaš ko će najveći pobjednik izići iz ovoga? U konačnici, ovo je sukob bijele rase. Je li tako? Je li ovo sukob bijele rase? Unutar bijele rase. A neka druga rasa stoji i čeka. Koja? Koja? Ona koja će sutra uzeti Tajvan. Vi ste na Kinu. Ona koja će sutra uzeti Tajvan. To nema priče. Ako će kriza biti, kriza će biti još nešto. U svojim knjigama predavam je iz geostrategije i geopolitike. Sve se krize ove odvijaju na tim trima vratima Euroazije. Na tim Hetlandom, odnosno Rimlandom. Hetland je srce. A srce je Rusija. Ko vlada Hetlandom srcom, taj vlada svijetom. To je postavka Mackintera, geostratega engleskog, koji dobro zna. A onda su ovi sa mora, da bi zatvorili, držali zatvoreno, tri vrata da bi ti držao Euroaziju, a to je 2/3 čovječanstva, da bi držao i više, da bi je držao imaš 3 vrata. Prva, druga i treća vrata Eurazije. Prva vrata Euroazije su odakle? Od Savudrijske vale do Izraela i u dubini Crno more. Dakle, ovo se kriza događa i da će se sve krize događati na tim trima vratima Eurazije. Druga je Perzijski zaljev i Indijski ocean. Druga vrata Eurazije. Iran i sve sad da nabraja, Afganistan u dubini i tako dalje. I treća vrata Eurazije, to je od Kina, Japan, Koreja jedna i druga. Evo, sve se događa tu. Sve. S tim